Zahvaljujem se što ste naše vremena da popratite ovu našu tiskovnu. Predstavljajući one koji su danas tu sa nama, dakle pozdravljam gospodina Ivana Lozu kao međunarodnog tajnika Hrvatske čiste stranke prava, a također i koordinatora za 11. izbornu jedinicu HČSP-a. Pozdravljam gospodina Peru Ćorića koji je glavni tajnik Hrvatske stranke prava, dr. Ante Starčević Republike Hrvatske. S nama je i zamjenik predsjednice gospodin Galić, profesor dr. Galić, koji je u svojstvu zamjenika predsjednice, i s nama je predsjednica HSP-a dr. Ante Starčević Republike Hrvatske, gospođa Boža Tomašić. I moja malenkost, predsjednik Hrvatskog pravaškog bloka Bosne i Hercegovine, ujedno i koordinator za 11. izbornu jedinicu HSP-a dr. Ante Starčević Republike Hrvatske. Ja ću sada dati riječ gospodinu Peru Ćoriću da otvorim ovu tiskovnu. Pozdravljam predstavnike medija. Kao što ste čuli, moje ime je Pero Ćorić, ja sam glavni tajnik Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević. Možda nekoliko riječi, dakle, kao što sam ime kaže, mi smo pravaši. Treba posjetiti uvijek iznova da je pravaštvo jedini izvorno hrvatski politički svjetonazor. Svi drugi politički svjetonazor su uvezeni sa nekih drugih strana, zato nimalo ne čudi da ima veliki broj pravaških stranaka. Dakle, niti mi, niti bilo ko drugi ima pravo da je jedan takav izvorno hrvatski politički svjetonazor svoj atakao samo svoj, ali si uzimamo za pravo i iz tog razloga je ova stranka i osnovana prije 2 godine u Bapskoj kod Iloka u Republici Hrvatskoj, gdje je bio veliki broj nazočnih izaslanika odavde iz područja Hercegovine na čelu sa gospodinom Zoranom Bošnjakom. Dakle, mi smo se uzeli za pravo da tada pokušamo taj program provoditi dosljedno, vjerodostojno i zaštititi ga od svih onih koji ga zlorabe, koji ga koriste da bi stekli osobne sinekure, a ne da bi provodili taj program. To se, evo, nažalost, ponovo desilo ovdje na području BiH, gdje su pod navodnicima pravaši po ne znam koji puta sa jednim programom izašli pred hrvatske birače, zatražili njihovo povjerenje, a iza toga ga izdali. Druge riječi jednostavno ne možemo iskoristiti. Dakle, treba posjetiti da je na temeljima pravaša i pokojni predsjednik Franjo Tuđman, prvi predsjednik Republike Hrvatske, pozvao sve nas po svoj barjak da zajedno s njim i s puškom u rukama u prvom redu obranimo, a zatim stvorimo i sačuvamo Republiku Hrvatsku na tom putu. Dakle, evo, sinoć smo bili, zahvaljujući našem domaćinu, gospodinu Koromanu, ugošeni u Ljubuškom, gdje se i gangalo i diplilo. Dakle, tada te 1991. godine mnogi od vas, nažalost neki nisu ni živi, su se odazvali pozivu prvog hrvatskog predsjednika i došli zajedno sa nama braniti ne samo Vukovar, odakle potječem i sam, nego i sve druge dijelove u Republici Hrvatskoj. Mnogi od nas su se kasnije vratili na svoju rodnu grudu odakle potječemo, pa dali svoj doprinos ovdje. Nažalost, sve one kasnije vladajuće garniture u Republici Hrvatskoj nisu znale reći ono potrebito hvala i na određene adekvatne načine zahvaliti Hrvatima sa područja BiH. Dakle, ovo je za nas kolijevka hrvatstva i kao tako treba dati svoj doprinos i učiniti sve da Hrvati ostanu na svojim vjekovnim ognjištima. Mnogi govore o stvaranju trećeg puta ili treće političke opcije u Republici Hrvatskoj, a mi u HSP dr. Ante Starčević i ja osobno kao glavni tajnik govorimo da su mi druga opcija. Ne nikakva treća, nego jedina prava druga opcija, jer sve ono prije nas je viđeno. Da li je to HDZ, da li je to SDP, potpuno je svejedno. Hrvatskim biračima je apsolutno svejedno da li je Jure Radić ministar, a Radimir Čačić uzima novce. Pa je Radimir Čačić ministar, pa Jure Radić uzima novce. Dakle, ima jedna narodna izreka: kad te neko jednom prevari, sram ga bilo; kad te neko 2 put prevari, sram ga bilo; kad te 3. put prevari, sram tebe bilo. Dakle, hrvatski birači, a pogotovo birači ovdje u BiH, su prevareni već nekoliko puta i mislim da zaista je trenutak da svi zajedno čiste otvorena srca sa ovakvim programom kakvim imamo, na čelu sa osobom koju krase epiteti koje, nažalost, hrvatski političari nemaju, sa Ružom Tomašić. Još jednom izađemo pred hrvatske birače u svih 10 izbornih jedinica u Republici Hrvatskoj, a posebice ovdje u 11. izbornoj jedinici, gdje ovakav jedan program i kvalitetni ljudi koje ćemo mi vrlo brzo predstaviti, vjerujem da neće ostati nezapaženo, da će dobiti određenu
i dovoljnu potporu hrvatskih građana, hrvatskih birača, da bi bili u najmanjem slučaju korektiv buduće hrvatske vlasti. To čak ni Pijeto bi se posamio takve koalicije, ne zavređuje da osvoji apsolutnu vlast. Sve što rade je da spočitavaju grijehove ovima koji danas vladaju. Ni ovi koji danas vladaju, pogotovo ne u sastavu u kojem jesu, ne zaslužuju da dalje nastavljaju obnašati vlast. Mislim da je apsurdno od premijerke Vlade Republike Hrvatske da nekoliko mjeseci pred izbore raskida koaliciju sa svojim strateškim partnerom SDSS-om, da danas prijeti prstom prema Beogradu, odbija sve razgovore s njima i šalje lažne pozdrave generalima u Hagu, a svi dobro znamo ko je te generale locirao, transferirao, uhitio i sve drugo što je ne učinio. Dakle, mislim da je apsurdno da nekoga danas na ulici ovdje prebijete, slomite mu ruke i noge i onda ga kasnije posjećujete u bolnici pa mu nosite banane i sokove. Dakle, na tom tragu mi ne živimo nikakvu nadu da će ova politička opcija osvojiti apsolutnu vlast, ali smo uvjereni da ćemo biti budući korektiv, da ćemo dosljedno provoditi i da ćemo biti glas hrvatskog naroda. Na tom tragu nama je prevažna ova 11. izborna jedinica, upravo zbog situacije političke u kojoj se Hrvati u BiH nalaze i mi ćemo izaći na te izbore. Kao u Republici Hrvatskoj svjesni smo da sami nismo Bogom dani da baštinimo ovakav program, da sami nismo dovoljni, nećemo moći polučiti rezultate koji se nas očekuju. Na tom tragu naš projekat Pravaški kišobran je živ od prvog dana kad smo mi nastavili. Dakle, sa ciljem, ne želeći gasiti sve stranke, ne želeći reći da su mi najpametniji pa ćemo mi sve te pravaše i oni koji se tako osjećaju uključiti u našu stranku, nego želimo te sve stranke okupiti pod Pravaški kišobran. Ovdje u BiH naš koordinator za 11. izbornu jedinicu je gospodin Željko Koroman i na tom tragu mi vjerujemo da će gospodin Koroman sa strankama koje ovdje s nama su i HČSP i Hrvatsko pravaško bratstvo i druge naše sestrinske stranke imati dovoljne sposobnosti iznjediti najkvalitetnije kandidate i polučiti rezultate. Evo, toliko s moje strane, zahvaljujem se. Hvala gospodinu Ćoriću.